ljudi, kako ste? Evo mene i u drugom videu. Znači, toliko ste me oduševili sa svim porukama koje ste mi poslali nakon prvog videa. Ja nisam očekivala uopće takvu reakciju. Dobila sam poruke od totalno neočekivanih ljudi, ovakve eseje. Znači, hvala vam ljudi, hvala, tako mi je drago što ste inspirirani, što vas je što ste rezonirali sa videom, što je probudilo neke stvari u vama, wow, baš sam potpuno oduševljena. Čak puno vas je rekao da kao joj da, moja mama to stalno priča, ali tek sam sad skužio kao drugčije kad ti to kažeš, a drugčije kad mama kaže, drugčije kad ti to kažeš u svom džiru. Tako da evo, baš mi je drago da kužite moj jezik i da dopire do vas. Neki su mi pisali da su se ježili, show. Evo, baš mi je drago. Današnji video je malo drugačiji, ali prije nego što krenemo na temu, bih vam htjela ispričati jednu nesvjesnu manifestaciju koja mi se dogodila taman dok sam uploadala bilo onaj prvi video. Znači, što je nesvjesna manifestacija? To je kada vi ne ulažete baš svjestan napor, ne ulazite sada u meditaciju i radite razne sve te tehnike koje će vam pomoći da nešto manifestirate, nego kada vi apsolutno spontano to uspijete otpustiti određenu želju. I sad, što se meni bilo dogodilo? Ja kad sam išla uploadati video na YouTube, prvi put sam to radila u životu i nisam imala pojma koliko zapravo će otprilike treba da se ta video uploada. Pretpostavljala sam 20 minuta. I sad krenem ja uploadat video, piše taman tak negdje estimated time, predviđeno vrijeme uploada, negdje bi sam pisala tako 20 minuta, malo se mijenjalo gore dole, ali rekao taman, zato što ja za sat vremena idem u Vikasu na jogu i taman ću se video uploadat, ja ću shareat link svojima i idem na Vikasu chillat. Ali, dok sam ja već došla u Vikasu, taj video se još uvijek uploadao. I kreće sad Pilates i ja si mislim kao, šteta, baš bih htjela biti uz video kada se on uploada, tako da odmah mogu svima poslati link. Ali, gle, bit će tako kako treba biti. Završi Pilates, čekiram video na nekih 75%, rekao kako se sad to usporilo, ok. Vratim se na jogu, gotova joga, prošlo 3 sata sveukupno, vratim se, ljudi moji. Video je bio na 99%, ja pogledam, taman se prebacilo s 99 na 100%, boom, video uploadan. Točno onako kako sam zamislila, želim da mi video bude u rukama kada se uploada video. Znači, wow, slučajnost, ne znam, ne vjerujem već dugo u slučajnosti. Ok, idemo sad preći na glavnu temu videa, to je kako biti uspješan u svemu. Ljudi, kako? Ovdje. Sve je ovdje. Sve je u vašem stavu, sve je u vašim dubokim uvjerenjima. Vi nećete vjerovati šta sam ja se otkrila o sebi, koja ja uvjerenja imam. Ljudi, ja sam imala strah od uspjeha. Strah od uspjeha. Mislila sam da ljudi općenito imaju strah od neuspjeha. Ja sam imala strah od uspjeha i zato sam uvijek, nisam nikad radila velike stvari, uvijek sam, radila sam sve. Bila sam doslovno jack of all trades. Pričam 5 jezika, bavim se s 5 sporta, u plesu radim 12 stilova. Ali nisam nikad bila u nečemu onak wow, zato što sam imala taj strah od uspjeha. Imala sam to jedno uvjerenje da uspjeh nije dobar, jer kad uspiješ, onda će ti se loše stvari početi događati u životu. Jer to mi je jednostavno jedno uvjerenje koje sam dobila tijekom djetinjstva i eto, ali sad sam ga se riješila. Bum. Dalje, zanimljivo, koje sam ja duboko uvjerenje imala? Kad sam bila mala, stalno su mi govorili sve što je lijepo kratko traje. I ja sam prije 2 mjeseca bila presretna zato što je Salsa festival došao na točno otok gdje sam ja. Saznala sam isto na njega na brutalan način. Isto tog dana kad sam saznala za njega, taj dan je festival počinjao. Taman sam taj dan razmišljala kako želim plesati, kako mi fali plesanje i krene taj festival. Dođem na njega, upoznam brutalne ljude. Presretna. Znači ja sam bila, ljudi, ko zaljubljena sam bila. Ja sam tu hodala po ovom rezortu i za 2 dana meni se dogodi fraktura stopala iz vedra neba. I ja razmišljam kako, otkud, zašto sad to? I onda skužim, malo idem razmišljati o svojim dubokim uvjerenjima i sjetim se da su mi stalno govorili od uvijek sve što je lijepo kratko traje. Meni je bilo, jer taman sam mislila zašto taman mi je bilo toliko lijepo i prođe mi sve što je lijepo kratko traje.
Znači, eto. I sada imam tu svoju bilježnicu s afirmacijama i samo sam počela pisati sve što je lijepo traje, sve što je lijepo traje, sve što je lijepo traje, sve što je lijepo traje. Znači, nas su jednostavno uvjerili da je život težak i da se trebamo mučiti u životu, da trebamo trpiti i patiti. Ljudi, nije. Ako si vi postavite u glavu da je život traj, vama će život biti traj. Evo, ja sam si to postavila u glavu i ja stvarno sad jesam u raju. Da, dalje o tim uvjerenjima. Postoji vam jedna knjiga, postoji jako puno knjiga, a ova jedna knjiga je stvarno brutalna. Ljudi prolaze iza mene. Zove se Moć podsvijesti i u njoj jako brutalno se objašnjava kako funkcionira svijest i kako funkcionira podsvijest. Znači ovako, ajmo to objasniti. Putem toga zamislite da je vaša svijest, vaš um, ono što čega ste vi svjesni, kapetan broda koji naređuje mornarima koji su podsvijest šta treba napraviti. Podsvijest, znači su mornari, kapetan je svijest. Kapetan što god naredi, mornari ne preispituju da li je to dobra odluka za mene, da li to možda mi to ne bi trebalo. Ne, sve što kapetan zapovjedi, mornari naprave. Okay? I to mi je taj odnos svijesti i podsvijesti. Ako vi sebi stalno govorite i drugima, ja ne mogu smršavati, nećete smršavati, zato što će se vaša podsvijest pobrinuti da onda vi ne smršavate, jer vi to sebi i svima govorite, to je vaše uvjerenje. Ako vi sebi govorite kad vidite neki brutalan auto i mislite si kao ja kao taj auto je preskup za mene. Podsvijest će doslovno reći, ok, ček, tvoja riječ, moja zapovjed, ovaj auto će biti preskup za tebe, definitivno. Kužite, ali ako vi vidite auto i ako mislite, wow, ovaj auto je za mene, podsvijest i sve će vam se posložiti u životu da vi dođete do tog auta. Znači, jer sa onim razmišljanjem, ovaj auto je preskup za mene, vi sebi ne dopuštate uopće taj život u auto. I na sve načine i podsvijest će se pobrinuti, i svemir će se pobrinuti, sve će se pobrinuti da vi to ne dobite. Kužite? Tako da, jako bitna stvar vam je skužiti koja duboka uvjerenja imate o sebi, o svom životu i promijeniti ih. Promijeniti ih putem afirmacija, tako što skužite, evo što sam ja bila skužila, imala sam uvjerenje, sve što je lijepo kratko traje, skužila sam ga i onda sam promijenila u sve što je lijepo traje. Također, dosta je teško shvatiti, ja sigurno još uvijek imam dosta uvjerenja koje nisam negativnih uvjerenja, koje nisam ni svjesna. Kako najbolje skužiti negativna uvjerenja? Zapisujte si šta pričate drugim ljudima o sebi. To vam je super tehnika. Znači, imate baš bilježnicu za to u kojoj možete pisati druge stvari, zahvalnost, afirmacije i pišete šta drugim ljudima pišete o sebi. Da li ste danas rekli kao, joj, kak sam glupa, ili joj, kao ne ide mi dobra matematika, ili joj, ne mogu se zdeljati, ili ne mogu smršaviti, ili joj, to je preskupo za mene. Pišite te stvari i skužit ćete, ja mislim da su, znači, ovo je preskupo. Ništa nije preskupo za vas. Znači, u životu si možete toliko stvari posložiti i manifestirati, da kreirate ljudi, vi kreirate svoju realnost, ali sve putem onog što vi razmišljate, ok? I sad, također kad radite te afirmacije, bitno je da si ne lažete. Znači, ne možete vi sebi govoriti, na primjer, ukoliko, evo, dat ću primjer svoje kolegice s posla. Dođe ona meni neki dan, kao, joj, Ana, vidi kako mi je kosa ružna, tako je sva suha i odvratna, znači ne mogu ju vidjeti. I onako, ok, radi afirmacije. Kao, pa radimo afirmacije. Ja svaki dan se pogledam u ogledalo i kažem svoj kosi koliko je volim i koliko je predivna. I ja njoj, ok, da li ti sad kužiš šta si ti meni došla i rekla? Ti si meni rekla, moja kosa je ružna, odvratna, suha. Znači, jel ti kužiš koja je to kontradikcija? Ne možeš ti sebi svaki dan u ogledalo govoriti moja kosa je predivna, a onda drugima govoriti moja kosa. Znači, ti zapravo ne vjeruješ u to. Znači, morate vjerovati u svoja uvjerenja. Ako ne vjerujete, snizite si afirmaciju. Nemojte govoriti, evo sad na primjer te kose, nemojte govoriti moja kosa je predivna, ako vi ne vjerujete da je vaša kosa predivna, nego moja kosa svakog dana sve ljepša i ljepša. Kužite? Ili najbrutalnija afirmacija, volim sebe. Ako vam nešto ne štima u tome kad se pogledate u ogledalo i kažete si volim sebe, snizite afirmaciju. Okay? Snizite ju na svakog dana sve više i više prihvaćam sebe, svakog dana
dana sve više volim sebe, ako se u potpunosti ne prihvaćate, volite, ok? Ali to je jedna potpuno druga tema o kojoj ću pričati kasnije. Poanta onog kako biti uspješan u svemu. Ljudi, evo opet sa razmišljanjem. Daću vam samo još jedan primjer. Ovako, ja tu vodim aquaerobik u resortu i pošto sam inače bi to trebalo biti više kao fitness aerobik, ali pošto sam ja jedini plesač, ovdje ja radim više plesni aerobik. I što sam ja počela govoriti u zadnje vrijeme? Nitko ne dolazi na moj aquaerobik zato što im je prekompliciran ples. Znači ja sam pojednostavila to na najveći mogući način, ali još uvijek ljudi se gube i ne kuže te moje pokrete i stvarno svaki put pojednostavim, ali vidim da su zbunjeni. I onda se ja loše osjećam zbog toga i onda sam počela sebi razmišljati, ja zapravo ne volim svoju akvu, ili ljudi odlaze s moje akve, ili ljudi ne mogu pohvatati moju akvu, ljudi zapravo ne vole moju akvu. I počela sam to svima okolo govoriti. Znači doslovno me upoznam nekog van hotela i pita me šta radiš u hotelu, kažem ka, ali da, niko ti ne voli moju akvu. I kad sam ja zapravo čula šta sam ja drugima rekao, ajme, 11 bilo. Ja, ajme, pa zato moja akva, zato meni ljudi odlaze s akve, zato što ja sama ne volim svoju akvu. I rekao, ok, idemo to promijeniti. Znači ljudi, to je doslovno bilo sad prije 3 dana. Kažem, idemo to promijeniti. I zamislim se opet ona emocija, znači zamisli emociju u kojoj ti uživaš. Ja sam se zamislila. Znači ja zapravo sutra ću odraditi akvu i bit će najbolja akva ikad. Osjetit ću se vrhunski, svaka koreografija će proći odlično i svi ljudi će je otplesiti sa najvećim užitkom jer ću ja uživati u toj akvi i sa tom svojom high life, visokom vibracijom i pozitivom ću privući više ljudi jer ja uživam u tome i drugi će uživati jer osjete moju vibru. Ok? Znači ljudi, to je bilo jučer. Jučer sam imala akvu. Imala sam najbolju akvu ikad. Znači, ljudi su na kraju pljeskali, vrištali, svi su na kraju došli u bazen, imala sam najviše ljudi ikad. I ja sam se osjećala wow i na kraju su se svi isto osjećali wow. Kužite. Eto, nadam se da su vam ovi svi primjeri pomogli. Sad ćemo samo rezimirati. Znači, prva stvar, zapisujte što govorite drugim ljudima, zapisujte svoje misli, šta vi mislite o sebi i onda promijenite te misli. Ako ne možete promijeniti u potpunosti misao, na primjer, ako smatrate da ste debeli, ne možete to pretvoriti u afirmaciju mršava sam, jer nećete vjerovati to i to nije istina. Nemojte lagati sami sebi, nego napišite svakog dana sve više i više mršavim. Okay? Svakog dana vam je super početak afirmacija ako ne možete baš ići na direktnu afirmaciju. Eto. Ja također imam tu bilježnicu koju vam napišem afirmaciju i nakon toga samo prepisujem jer meni osobno pomaže prepisivanje. Vama možda može pomagati to što se gledate ogledalo i to se govorite. Pjevajte si ako hoćete, to je super stvar. Ja pišem pjesme i onda otpjevam ih i to je ono stvarno jako visoka vibra i energija. Prva stvar znači zapisujte svoje uvjerenja. Ako su negativna, promijenite ih u pozitivna i vjerujte u njih. I osjetite tu emociju. Znači, ako želite smršaviti, osjetite emociju kako bi se ja osjećala da sam mršava. I sad dođite na tu emociju toga kako bi se vi osjećali. Kad već to imate, to je to, otpustili ste, manifestirali ste, plus uspjeli ste promijeniti svoje uvjerenje. Ok? Želim vam pokazati plažu jer prošli put nisam uspjela. Pokazala sam vam oblake, a nisam pokazala plažu. Već sam došla na 14 minuta, htjela sam na 11 završiti video, ali raspričala sam se o 100 primjera. Pišite mi da li vam služe ovi primjeri, kako vam je to. Evo dolazimo na plažu. Znači ovo je Čaveng plaža na otoku Koh Samui. Eto ga. Uživajte ljudi, imajte pozitivne misli, pozitivna uvjerenja, recite mi kako vam ide, da li vam još nekako mogu pomoći s tim, slobodno ako treba mogu vam i afirmacije napisati. Uskoro razmišljam napraviti jednu bilježnicu za vas, ja već imam svoju bilježnicu, ali razmišljam napraviti jednu bilježnicu sa afirmacijama koje su meni pomogle i koje su jako ovako generalno općenite. I razmišljala sam darovati jednom od vas tu bilježnicu pa mi recite
Ako vas to zanima, napišite mi dolje u komentaru i onda ću vam drage volje poslati tu bilježnicu. Ok? Pusa!